inicijativa na kojoj ćemo danas predstaviti rezultate rada, odnosno monitoringa vlade i Skupštine Zapadno-Hercegovačke županije za razdoblje od 1.1. do 36. tekuće 2015. godine. Ja sam Darko Marić, a sa mnom je kolegica Vesna Milas iz monitoring tima CCI-a. Od posljednjeg izvještaja koji su Centri civilnih inicijativa objavili za Županiju Zapadno-Hercegovačku, malo toga je se promijenilo, pogotovo na bolje. Što je ujedno i jedna ne samo opomena, nego i uputstvo vladajućim kako bi se čim prije trebali pobrinuti, kako bi rješavali probleme s kojima se susreću građani ove županije i kako bi čim prije krenuli u razvojnu strategiju koja bi trebala poboljšati život građana Zapadno-Hercegovačke županije. Složenog političkog sustava Bosne i Hercegovine, nemogućnost dogovora između političkih stranaka je uvjetovalo kašnjenje formiranja vlada na višim razinama vlasti. Kako je monolitna vlada u ovoj županiji, kako je većina predstavnika Skupštine pripada jednoj stranci, ovakav vid argumenta ne dolazi u slučaj kod Zapadno-Hercegovačke županije. Paralelno tomu se i postavlja pitanje zbog čega je 115 dana trebalo na formiranje vlade i koje su to stvari koje koče nužne reformske procese u ovoj županiji. U nastavku ćemo poslušati što su Skupština, odnosno što vlada učinili za razdoblje od 6 mjeseci. Prije ću ja analizirati što je Skupština uradila, a nakon toga ću riječ prepustiti kolegici Vesni Milas. Skupština Zapadno-Hercegovačke županije umjesto očekivanog intenziviranja rada pasivno radila ovih prvih 6 mjeseci. U drugom kvartalu je održana samo jedna sjednica Skupštine, paralelno sa 4 sjednice koje su održane u prvom kvartalu. Paralelno s tim je produktivnost Skupštine bila na manje zavidnoj razini, a s druge strane u sferi zakonodavnih djelatnosti Skupština kao jedan od organa koji bi se trebao baviti donošenjem zakona i usvajanjem istih je u proteklom razdoblju imala malo manji intenzitet rada. Ukupno je usvojeno 5 zakona, sad gdje su 3 usvojena u nacrtu, i ako ovo razdoblje od 6 mjeseci usporedimo sa razdobljem od 6 mjeseci u prošlom mandatu, možemo reći da je 2011. godina bila samo slavija po pitanju usvajanja zakona. Skupština Zapadno-Hercegovačke županije je godišnji plan rada 2015. godina donijela sa određenim zakašnjenjem i samim tim se nekako obesmišljava ovaj instrument koji bi trebao učiniti rad produktivnim i puno uspješnijim, ne samo Skupštine Zapadne Hercegovine, nego svih ostalih županija u Bosni i Hercegovini. Podsjetimo da je Skupština Zapadno-Hercegovačke županije spada u one skupštine koje nisu na vrijeme usvojili proračun i samim tim kršili zakon Federacije Bosne i Hercegovine. Proračun bi se trebao, kao što sami znate, usvojiti prije godine na koju se odnosi. Ovaj ovdje je prihvaćen zadnjeg dana, ako se ne varam, pri odluke o privremenom financiranju. Trebamo naglasiti da ni skoro 9 mjeseci nakon izbora nije konstituirana Skupština u samoj cijelosti. Još uvijek nemamo do predsjedavajućeg iz reda srpskog naroda. Na naš upit zbog čega još uvijek se čeka na to formiranje, dobili smo odgovor kako se nužno trebaju usuglasiti poslovnik u radu i ustav županije. Vrlo vjerovatno u što skorijem periodu bi trebalo doći do istog formiranja kako bi Skupština bila kompletirana u svom sastavu. Aktivnost zastupnika u Skupštini Zapadne Hercegovine nije također bila na zadovoljavajućoj razini. Treba spomenuti da ukupno 5 mjeseci zasjedanja, niti jedna sjednica nije prošla sa 100% prisutnošću svih članova, odnosno svih zastupnika ove županije, odnosno ove skupštine. 2/3 zastupnika nije postavilo određeno zastupničko pitanje, niti je sudjelovalo u raspravi istoj, a samo 2 zastupnika su ukupno 50% od svih mogućih pitanja pokrenuli inicijativu za iste. Na kraju, što se tiče rada Skupštine, valja spomenuti na transparentnost rada koja u neku ruku iz svakog mjeseca u mjesec ide nekim progresivnim napretkom. Sjednice se objavljuju na vrijeme, javnost bude obavještena o rezultatima istih, no web stranica bi trebala biti puno doređenija na način da bi ta transparentnost bila što profesionalnija i da bi građani bili što upućeniji i u one sitnice o kojima se raspravlja na samoj Skupštini. Ovo jesu određeni problemi s kojima se susreću ne samo zastupnici nego i građani ove županije, ali treba naglasiti da postoje oni od iskonskog životnog značenja. Prije svega to je prosječna plaća koja iznosi 757 konvertibilnih maraka koja je niža od prosječne u federaciji i broj nezaposlenih ljudi. Prema podacima iz travnja kojima imamo pristup, više od 10.000 ljudi je nezaposleno.
negativan je prirodni priraštaj i sve veći broj mladih ljudi odlazi iz ove županije trbuhom za kruhom radeći u drugim državama. Smatramo u centrima civilnih inicijativa da su to problemi kojima bi se trebala pozabaviti ne samo Skupština, Vlada, nego i sve druge institucije kako u ovoj županiji, tako i u državi Bosne i Hercegovine. Prije nego li krenemo sa izlaganjem što je Vlada i jest, odnosno mi učinila za razdoblje prvih 6 mjeseci, valja reći da je ovo Vlada u kontinuitetu, odnosno možemo i tako nazvati, ili predsjednik Vlade ostao isti i 2 ministra iz prethodnog saziva su zadržala svoje pozicije. Sada bih zamolio kolegicu Vesnu Milas da kaže što je Vlada učinila za razdoblje od 1.1. do 36. Hvala. Za razliku od Skupštine, Vlada nije imala pad u intenzitetu rada, nego se zadržala na razini pokazanoj u prvom kvartalu. Naime, u oba kvartala održala je po 9 sjednica. Intenzitet rada tijekom većine promatranog razdoblja bio je manji od propisanog poslovnikom o radu Vlade. Samo je u ožujku mjesecu svakog tjedna održana po 1 sjednica, kako i propisuje poslovnik. Ostatak prvog polugodišta nova Vlada je održala, u ostatku prvog polugodišta nova Vlada održavala je 3 sjednice mjesečno. Uprkos ujednačenom tempu zasjedanja, broj realiziranih mjera po mjesecima nije bio krajnje neujednačen. Najprije od siječnja do travnja Vlada je bilježila zavidnu razinu rasta produktivnosti. Od 4 mjere u siječnju, preko 13 mjera u veljači, 20 u ožiljku do 51 u travnju. Da bi nakon toga uslijedio isto tako dramatičan pad od 33 mjere u svibnju i 12 u lipnju ukupno. Iako je u oba kvartala održan jednak broj sjednica, broj mjera realiziranih u drugom kvartalu skoro je duplo veći od broja mjera realiziranih u prvom kvartalu. Poređenja sa ostvarenim u prethodnom mandatu ne idu na ruku novoj vladi Županije Zapadno-Hercegovačke. Vlada Županije je u prvih 6 mjeseci 2015. godine na sjednicama provela manji broj sati nego i u jednoj godini prethodnog mandata, a samo je u prvih 6 mjeseci 2011. realizirano manje mjera nego u prvih 6 mjeseci 2015. godine. Pri tomu je gotovo čitavu prvu godinu, polovinu 2011. godine, do zadnje sjednice u lipnju, bila aktivna vlada u tehničkom mandatu. Vlada Županije Zapadno-Hercegovačke je u prvoj polovini godine usvojila u prosjeku tek po 1 zakon mjesečno. To je 2,5 puta manje od realiziranog u prvih 6 mjeseci 2014. godine, a u prethodnom mandatu samo je u prvih 6 mjeseci opet 2011. godine realizirano manje zakona nego u ovoj godini. I program rada Vlade donesen je sa enormnim zakašnjenjem. Vlada je usvojila program rada tek 29.5. 2015. godine, a isti je u Skupštini potvrđen tek 16.7. Dakle, program rada za 2015. godinu postaje operativan tek početkom drugog polugodišta godine na koju se odnosi. O neozbiljnosti s kojim je kreiran program rada govori i činjenica da je on podacima u njemu već u trenutku njegovog usvajanja bio realiziran u postotku od čak 48%. Vlada Županije Zapadno-Hercegovačke nastavlja kao i većina drugih institucija u Bosni i Hercegovini sa praksom planiranja unazad. U program rada sa čijim kreiranjem i usvajanjem se kasni unesu se i mjere koje su u trenutku usvajanja već realizirane. Tako je po programu rada Vlade Županije Zapadno-Hercegovačke u trenutku njegovog usvajanja do 86 planiranih mjera, 41 bila realizirana prije nego li je plan uopće usvojen. Ovakvim pristupom se s jedne strane donošenje planova rada pretvara u čistu formalnost ispraženu od smisla, a s druge strane se onemogućava vođenje statistike o realizaciji planiranih obveza. U suštini radi se o tomu da se godišnji program rada mora donositi na vrijeme prije početka godine na koju se donosi, odnosi, a ako se ne donesu na vrijeme, onda se programi rada po elementarnoj logici mogu odnositi samo na vrijeme nakon svog usvajanja, odnosno mogu sadržavati samo mjere čije je usvajanje planirano u vremenu koje dolazi. Osim poslovnika o svom radu, Vlada Županije Zapadno-Hercegovačke krši redovito i Zakon o proračunima Federacije Bosne i Hercegovine. Vlada je utvrdila prijedlog proračuna za 2015. godinu tek 19.3.2015. čime je prekršen Zakon o proračunima Federacije, koji propisuje da nakon razmatranja od strane Vlade premijer podnosi prijedlog proračuna za sljedeću godinu parlamentu najkasnije do 1. studenoga tekuće godine za sljedeću fiskalnu godinu. Inače, već smo upozoravali kako struktura proračuna govori o ozbiljnosti problema s kojim se suočava ova županija.
U 2015. godini planirana sredstva za otplatu duga su veća za 1.058.000 konvertibilnih maraka u odnosu na 2014. godinu. Izdaci za bruto plaće i naknade u proračun čine oko 60% ukupnog proračuna za ovu godinu. Proračun nema razvojni karakter i ne predviđa ozbiljno stimuliranje razvojnih projekata i značajnija ulaganja u realni sektor. Iako je transparentnost rada vlade već duže vrijeme na zadovoljavajućoj razini, postoji još prostora za njeno unapređenje, pogotovo po pitanju dostavljanja traženih informacija u rokovima utvrđenim zakonom o slobodi pristupa informacijama. Sjednice vlade se najavljuju na web stranici, iako se ponekad dogodi da se najava o održavanju iste ispusti i o njenom održavanju se saznaje tek pri objavi pregleda realiziranog sa njenog dnevnog reda. Informacije o realizaciji dnevnog reda se redovito objavljuju odmah nakon održane sjednice. Zapisnici se dostavljaju redovito par dana nakon usvajanja na sjednici vlade. Međutim, već duže vrijeme Centrima civilnih inicijativa je uskraćen odgovor na upit o visini primanja članova vlade i zastupnika u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke. To je bilo što se tiče vlade. Čuli ste što je Skupština, odnosno što vlada učinila i nije učinila za prvi 6 mjeseci tekuće godine. Ako analiziramo sve do sada kazano, istina je da prostora za kritiku postoji, prostora za kritiku ima. No mi prije svega kao građani i kao nevladna organizacija Centra civilnih inicijativa se nadamo kako će ovdašnji političari i političke elite čim prije krenuti u realizaciju svojih planova, provesti strategije razvoja, ulagati u turizam, ulagati u poljoprivredu i sve manje se fokusirati na vlastite stranačke interese. Ovo županiji posebice to potrebno. Potrebno je i uzimanje određenih sredstava iz EU fondova, no nije potrebno da se ostane samo na riječima, nego da se krene i na djela. Kako bi se krenuo na djela, intenzitet rada se mora povećati, produktivnost se mora povećati i odgovornost i volja samim tim treba biti prisutnija kako bi se građani zaista osjećali uvaženim, ne samo u ovoj županiji, nego i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Na kraju s ovim bi završili naše izlaganje za Županiju Zapadno-Hercegovačku.